Dobro, drugari i drugarice, evo nas u drugom zadatku i kaže, može li biti uravnoteže tijelo na koje deluju dvije sile od po 20 N, pod B dvije sile intenziteta 20 N i 15 N u istom pravcu, dvije sile intenziteta 20 N u različitim pravcima. E sad, sad smo rekli, da bi neko tijelo bilo uravnoteže, znači mora ubrzanje biti jednako nula, znači stoji sve vrijeme, i zbir svih sila koje deluje na to tijelo, mora biti jednak nuli. I sad, ako imamo dvije sile istog intenziteta, recimo 20 N, onim tijelo može biti u ravnoteži, ali tijelo, znači, ako ja sad delujem ovako, ovako na ovo tijelo, silom 20 N, onda ja moram na ovo tijelo djelovati u istom pravcu, ali suprotnog smjera. 20 N. Što znači da kad vektorski saberem ove dvije sile, kako se vektorski sabiraju? Na kraj prvog donesem drugi i od prvog pa do kraja povučem, a pošto oni su jedan na drugom, ali u različitom smjeru, njihov zbir jednak je nula. Znači, da, mogu da budu dvije sile od po 20 N, ali moraju biti istog pravca, ali suprotnog smjera. Evo recimo drugi slučaj ovako. 20 N, 20 N. Znači, sve sile koje deluju na ovo tijelo, znači na ovo tijelo mora dati zbir jednak nuli. Znači, odgovor je može, mora biti istog pravca, ali suprotnom smjeru. Pod B, dvije sile intenziteta 20 N i 15 N u istom pravcu. Ne može nikako, zato što ako su u istom pravcu, kako god da ih sabereš, evo, isti pravac znači je ovako. Ako jedan delo je ovako, 20 N, ovaj delo je 15 N, zbir njihov daće 20 minus 15, to je jednako 5 N. Ako ovaj djelo je u suprotnom smjeru, to je 2, znači ako je sad ovako, to će biti 20 plus 15, to je jednako 35 N. Što znači da ovo tijelo krenut će do brzala. I onda ne može nikako da bude u ravnoteži. Ako sve, mislim, može djelovati u suprotnom smjeru, ali mora biti jednakog intenziteta. Naravno, ovo je dosta nad zadatak. Dvije sile intenziteta 20 N u različitim pravcima, da li može? Ne može, znači bilo koji pravac, čak i da je ovakav. Kad ih sabereš, evo, kad ih sabereš ovako, opet imaš tu neku silu, ekvivalentnu silu koja deluje na to telo. Recimo, ja tebe guram s ove strane i tebe neko gura ovako, pa ti ćeš onamo, iako možda jeste ista sila. Ako ja tebe sad guram s leđa, jedan desno otičeš onamo. Kako god da ga okreneš, znači, ako nisu u istom pravcu, nemoguće je da tijelo bude uravnoteži. Osim ako se ne drži za neko uže ili, nemam pojma, neki sistem, ali vidjet ćemo to u sljedećim zadacima. Znači, sad u ovom slučaju, ako na neko tijelo deluju sile, znači, nije za što obješaju to sve, onda tijelo ne može biti u ravnoteži. Znači, djelovat će neka sila i pomerit će to tijelo. Dobro, ovo je bio meni glup zadatak da uradim, a tako idem redom, pa vidimo se u sljedećem zadatku. Pozdrav!